Sudac Mahdi. Apologize for... Hvala se što ste morali čekati, no morao sam se konsultirati sa drugim članovima Chamber. Spremnog vijeća jedan. In conclusion, I would like to say the following. Excuse me, predsjednica tajništva. Žao mi je, no čini se da postoje neki problemi s prijevodom i to s francuskog jezika na engleski jezik. Right now, thank you. Da je sve u redu, hvala. Thank you, thank you. So. Sudac. Dakle, konzultirao sam se s vijećem i ovim nalažem sljedeće. Pritvor do sljedeće objave, a odluka u pismenom obliku bit će izdana sutra. Zahvaljujem. Sada se zasjedanje prekida. Advice. Molim, ustanite.